Poštovani gledatelji, lijep pozdrav. Dobrodošli u regionalni dnevnik. Ostanite s nama, evo što smo danas pripremili. Klub zastupnika HDZ-a u Virovitici održao sjednicu. Lokalni članovi stranke apelirali na ubrzanje projekta izgradnje brze ceste Vrbovec-Virovitica. Stanovnici općine Pitomača slave svoj dan, obilježili ga početkom radova na obnovi rodne kuće znamenitog hrvatskog pjesnika Petra Preradovića u Grabrovnici. Dan općine obilježili i pitomački obrtnici. Na 10. izložbi proizvoda i usluga predstavilo ih se 100-tinjak. Brza cesta od Vrbovca do Virovitice neophodna je za razvoj cijelog virovitičkog kraja. Apel je to koji su saborski zastupnici iz Virovitičko-podravske županije uputili na jučerašnjoj sjednici Kluba zastupnika HDZ-a koja je održana u Virovitici, a na kojoj je uz nekoliko ministara sudjelovao i premijer Andrej Plenković. Uz aktualna politička pitanja i aktivnosti kluba, na sjednici se među ostalim razgovaralo i o izradi dokumentacije za tu prometnicu. Priopćili su iz Virovitičko-podravskog HDZ-a. Smatram da je ovo dobro za Viroviticu i Virovitičko-podravsku županiju iz više razloga, a jedan od njih je i to što će svi ministri i članovi kluba zastupnika HDZ-a vidjeti koliko vremenski treba od Zagreba do Virovitice cestovnim putem. Autobusom po kišnom vremenu putovali smo više od 3 sata, naglasio je na sjednici saborski zastupnik Josip Đakić. Po dolasku u Viroviticu, a prije same sjednice, okupljeni su posjetili Virovitičku crkvu Svetog Roka i Franjevački samostan. Stanovnici Pitomače slave Dan općine i upravo na taj dan u Grabrovnici, rodnom mjestu Petra Preradovića, započela je obnova pjesnikove rodne kuće. Obnavlja se u okviru europske teritorijalne suradnje kojom je Grabrovnici i mađarskom gradu Čurgu odobren iznos u vrijednosti oko 1,5 milijuna eura za kulturno povezivanje Hrvata i Mađara. Za 8 mjeseci rodna kuća Petra Preradovića postaće interaktivni muzej. Zahvaljujući sredstvima dobivenim iz europskih fondova i prekograničnoj suradnji s mađarskim gradom Čurgom, Grabrovnica će postati mjesto po mjeri obožavatelja velikog hrvatskog pjesnika. Ova kuća koja je i danas jedno posebno mjesto sa doista jednim iznimnim postavom, ali da će nakon obnove privlačiti puno veći broj naših sugrađana, ali sigurno i posjetitelja koji prolaze ovim krajem i da će se imati prilike upoznati sa svim onim što je Preradović dao ovom kraju i hrvatskoj domovini. U godini kada se slavi 200. godišnjica rođenja tog hrvatskog domoljuba, Grabrovnica i općina Pitomača će dobiti i kvalitetan turistički sadržaj kojim će se otvoriti nova radna mjesta, ali i dodatno razviti turizam na tome području. Riječ je o obnovi cjelokupnog objekta, dakle cijelog rodnog doma pjesnika Petra Preradovića, unutar kojega će između ostaloga biti i muzejski postav, jedan multimedijalni postav koji će zapravo kroz različite tematske cjeline zapravo pratiti život pjesnikov od rođenja, dakle preko njegovog boravka u raznim dijelovima tadašnje Austro-Ugarske monarhije kao austro-ugarskog generala i časnika. Ali i njegovog pjesničkog djelovanja. Zajednički projekt općine Pitomača i mađarskog grada Čurga vrijedan je ukupno 1,5 milijuna eura, dok će 60% sredstava biti utrošeno na obnovu Preradovićeve kuće. Na mađarskoj strani obnovit će se rodna kuća pjesnika Mihalja Čokonaja. Doživjeli smo i početak radova obnove ove kuće koja je bila, kao što ste čuli, prije 50 godina. Evo, drago mi je da je baš to na 200. rođendan našega Petra Preradovića na rođenje i evo s veseljem iščekujem završetak ovoga projekta. U sklopu našeg zajedničkog projekta na mađarskoj strani u našem gradu otvorit će se interaktivni muzej s različitim dodatnim sadržajima, a vezano uz taj projekt pokušat ćemo u našem povijesnom spomen parku realizirati jednu investiciju u sklopu koje ćemo više pozornosti posvetiti mađarskim velikanima. Osim obnove Preradovićeve rodne kuće, u sklopu projekta provest će se i niz drugih aktivnosti.
Lijepo je da je kroz suradnju s Mađarskom zapravo će se u sljedećem razdoblju ne samo obnoviti, dakle, spomen kuće velikog hrvatskog pjesnika Preradovića i mađarskog pjesnika u gradu Čordu, nego da ćemo i zapravo kroz niz drugih aktivnosti, posebno s mladima u smislu i prevođenja i raznih radionica i razmjena, podsjetiti se na veliki doprinos Petra Preradovića koji je dao hrvatskoj kulturi. Općina Pitomača i grad Čurg, zahvaljujući dvojici pjesnika, obogatit će znanje o vlastitoj kulturi i književnosti. Kroz različitosti će utemeljiti zajedničku kulturno-povijesnu poveznicu Hrvata i Mađara. Velikom pjesniku Petru Preradoviću za 200. rođendan obnovljena kuća bit će najveći poklon. U obilježavanje dana općine Pitomača svake godine, pa tako i ove, uključuju se i tamošnji obrtnici. Ove su godine organizirali 10. izložbu proizvoda i usluga na kojoj su pokazali što sve rade i proizvode vrijedne ruke toga kraja. Na izložbi je bila i naša ekipa. Evo što smo snimili. Na 10. izložbi proizvoda i usluga u Pitomači ove godine izlaže 100 izlagača. Među njima i OPG Ivoš, s nama je gospođa Marijana Ivoš koja će mi reći što ste sve vi danas ovdje donijeli pokazati, što vi to proizvodite. Pa evo, mi smo došli izložiti, imamo proizvode bučino ulje i proizvode od bučinog ulja. Znači, imamo hladno prešana ulja i toplo prešana ulja. I imamo, ovo je nešto novo, ovo je namaz od bučinih koštica. Znači, to je nešto novo u proizvodnji, treba se probati. I hladno prešana ulja, znači imamo bučino hladno prešano, suncokretovo, imamo konoplju, industrijsku normalno, imamo ulje lana, imamo ulje od oraha, sikavice i tako, razna, ovisi o sirovini, šta imamo, kakve imamo sirovinu, to gradimo ulja. Znači, buča vam je ipak primar na nju i proizvodite. Prije 10 godina, no, u ovome kraju maltene nije se znalo za bučino ulje, sad je sve više i više proizvođača, isplati li se to raditi? A slušajte, svaki posao je težak, treba opstati na tržištu, znači treba se boriti za svakog kupca i na kraju se trudi isplati. Ali treba imati kvalitetan proizvod da bi ostao. Znači, mora se boriti. Vi svoje proizvode prodajete na sajmovima, na tržnici. Koliko vam znači ovako izlaganje na ovakvim izložbama? Pa nama jako puno znači, recimo, nekakvi sajam, nekakva izložba, tako. Jer tu se, znači, nađe masa ljudi koji to probaju. Znači, širimo se među njima. Čovjek kad jednom proba proizvod, znači on se vraća k nama, ako je proizvod u redu. I mi se tu družimo, mi izmjenjujemo svoje iskustva, svoje proizvode i širimo se s tim putem. Puno sreće u daljem radu, hvala vam za sada. Ovdje je i predsjednik udruženja obrtnika Pitomača, gospodin Mladen Balić. Dobar dan vam želim. Dobar dan vama i vašim. Osim gospođe Ivoš i njenog OPG-a, tko sve danas ovdje izlaže? Pa na ovoj našoj izložbi izlaže oko 100 izlagača. Praktički skoro svi oni koji posluju u našem području ili malo širem kraju. I možete naći od proizvođača, kao što smo vidjeli gospođu bučinovog ulja i raznih masti, ljekovitog bilja, čajeva, pa do sve strojeva najmodernijih i najsuvremenijih, namještaja naravno. Tako da jedna široka lepeza proizvoda kojih ipak tu proizvodimo. Sad već imate i neku tradiciju, 10 organizirate ovu izložbu. Što možete reći s obzirom na one početke, na ovo danas, što je to predmet? Pa vidite, to je izložba, nije sajam, zato što je prostor mali. Naš je cilj bio potaknuti međusobnu suradnju između bilo kakvih tvrtki, trgovačkih društava, obrta ili OPG-ova i potaknuti ih na neke marketinške aktivnosti. Na prvoj izložbi 90% njih nije uopće imalo vizitke, a danas vidite da svi imaju i banere i nekakve filmove, jednostavno su marketiški otišli daleko. Tu je u svakom slučaju nam pomažu firme velike, jel, kao što je tvrtka Rasko, kao što je tvrtka Jan Spider, pa ove godine i Podravka, koja jednostavno na jedan jednostavan način pokaže kako u stvari se prezentirati negdje na lokalnom ili na daljem području. Prednost izložbe je još ta što je to vrlo jeftino, izlaganje nekih 100 kuna, tako da svako ko želi može se
predočiti za nikakve novce. Pratite vi u posljednjih 10 godina i stanje u poduzetništvu i obrtništvu ovdje u Pitomači, posljednjih godinu dana, je li se što mijenjalo, ide li što na bolje? Pa na bolje ide, međutim kao i sve drugi dijelovi naše države imamo problema sa odljevom radne snage i sa pronalaskom kvalitetne radne snage. Kako bi ova izložba barem malo to ublažila ili pomogla, mi smo organizirali jedne stipendije za učenike 8. razreda kojima prestoji upis u srednje škole. U ovom katalogu smo i to sve detaljno naveli, tako da evo pozivam roditelje i učenike da uzmu ovaj katalog, prolistaju ga i vide koja su to zanimanja za koje smo spremni dati stipendije tijekom cijelog školovanja i kasnije naravno zaposlenja. To je način na koji mi možemo možda pomoći nekome koji ima problema s kadrom. Hvala vam na ovom razgovoru. Možemo završiti s porukom da evo 40 stipendija obrtnici i poduzetnici u Pitomači daju srednjoškolcima. Prilika je to da se ono zapravo ako i iskoristi. Ako smije se ubaciti, dajemo stipendije i za neke fakultete kao što je elektrotehnika, strojarstvo i drvna industrija. Evo, tako da i oni malo stariji mogu se javiti. Evo. Eto, poziv svima. Lijep pozdrav iz Pitomača. Poštovani gledatelji, bilo je to sve za večeras. Gledajte nas ponovno sutra u 19.40 u programu Plave televizije. Doviđenja.